1, 2, 3, 4. ABC je ABC, 1, 2, 3 je 1, 2, 3. Učiti igrati se baš je okej. Let's go learn and sing and play. ABC, 1, 2, 3. Nove riječi, glasovi. Engleski ja učit hoću. Uz učite na pire i čarobnu ploču. Welcome, dobrodošli, želim vam reći, spreman sam za nova slova i riječi. Wait, čekaj malo, poručujem ploči, nisu svi đaci otvorili oči. Probudite se, wake up, ko to tamo zjeva, dok čarobna ploča pleše i pjeva. Učiti engleski neće teško biti, ići će lako, kao vodu piti. Ponovimo slovo V na brzinu, pođimo dalje u šumsku tišinu. Otkrićemo ondje nešto vrijedno, kako dva slova mogu biti jedno. Nacrtat ću tetu, a teta zna sve, dva slova V su W, duplo V. Zapamtit ćemo W od prve, uz vjetar, vodu, vodopad i crve. Hello. Punu košaru povrća moram vući prema ploči. Hoće li mi netko pomoći? Ha? Na slovo V, letter V, ponavljamo riječi. Za povrće Englezi će vegetables reći. A, vidim klupu. Pojurio sam stazom i ups! Košarom zviznuo gospodina s vazom. Sve je u redu, reče, pa... Uzdahne glasno. Gledate vegetables, povrće je krasno. Nisam vidio takve paprike, ni poriluk veći, veli on, i papriku mi uporno pipka i gnječi. Gospodine, nemojte nepristojni biti, jer ću se s vama morati obračunati. Muškarac ustane, više nije dobre volje. Promijeniti pristup bilo bi mi bolje. Vi ste very tall, jako visoki, moram primijetiti. Kako da ga smirim, ne mogu se sjetiti. S povrćem je sve u redu, nitko nije kriv. No tada nježno progovori div. Za povrće vam nudim vazu, jako je vrijedna. Na svijetu postoji ovakva samo jedna. Može! Vama povrće, ja uzimam vazu. On mi otvori košaru i odjuri niz stazu. Tetu Anu moram narisati što prije. Teta se sigurno u vaze razumije. Hello, Pierre. Vaza se kaže vase, a ova puno vrijedi. Iako su joj ukrasi nekako blijedi. Nisam siguran u to što teta tvrdi. Vaza je grozna, a ukrasi grdi. Very well. Jako dobro. Sajam je u gradu. Mrmlja tetica sebi u bradu. Za mnogo novca prodaće vazu ovu. Aha. Oho, na dražbi želi zaraditi lovu. Vase, vaza je osjetljiva. Pierre, pazi, dobro je, pazi. Prema kombiju krene, parkiran je na stazi. I upamti, kombi se van na engleskom veli. Kombi u koji smo odmah sjeli. Teta vozi do sajma, juri 100 na sat. Na dražbu stižemo kad se oglasio bat. Počinje dražba. Čujem. Dođite, ljudi. Daću mu odmah vazu. Vase, Pierre, da je na prodaju nudi. Vidite li tko dražbu vodi, dragi moji? Sa batom u ruci div iz parka stoji. Za ovu sliku tko nudi više novca? Ruke se dižu. Evo kupca na starine lovca. Jedna divna vaza na red je stigla. Nijedna se ruka zbog vaze nije digla. Joj, spriječiti želim tetinu bruku. Daj
i podižem ruku. Gdje je teta? Vaza joj nije ni na kraj pameti. Visoki gospodin oko tete leti. Čuj, nismo zaradili lovu, vazu nitko neće. Nije važno. Dobila sam Violet, ljubičice, svoje omiljeno cvijeće. U vazu Violet stavi, bi li ti se dalo, i pričekaj me. S gospodinom bih prošetala malo. Sad mi je jasno. Very tall sve je ovo smislio. Za susret s tetom mene je iskoristio. A ne! Kombi je Wen uskoči s mjesta. Odvesti se želim s ovoga mjesta. Sve! Violet, ljubičica će me podsjećati na vas. Maše zaljubljena teta, a ja dodajem gas. One, two, three, four. Otkriće nam moja teta novu tajnu alfabeta. Dva slova V čine novo, W je jedno slovo. U šetnju sad ću ja izaći, jednu malu pticu naći. Zbog ptice ću tražit crve, vjetrenjaču vodu mrve. Zbog ptice ću tražit crve, vjetrenjaču vodu mrve.